Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Evo ženo iz šećera, s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nus pojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Hrvatska gospodarska komora, Hrvatska udruga poslodavaca, Hrvatska obrtnička komora i Hrvatska poljoprivredna komora u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede i Agencijom za zaštitu tržišnog natjecanja organizirala je u Osijeku treću u nizu od 6 radionica na kojima predstavnici Ministarstva poljoprivrede i Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja predstavljaju zakon o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom. Velika je zainteresiranost proizvođača, otkupljivača i prerađivača, trgovaca na veliko i malo, za ovaj zakon koji je usvojen u prosincu prošle godine. Sa zakonom o nepoštenoj trgovačkoj praksi, koji ovakav, kažu, ide na ruku proizvođačima, Hrvatska udruga poslodavaca nije baš zadovoljna. Nakon radionica u Splitu i Zagrebu iskazan je interes i za ovu Osječku. Nedvojbeno je da od navedenog zakona proizvođači kao prva karika lanca u opskrbi hranom imaju najveća očekivanja. Mislimo da je bilo i vrijeme, uz jedan možda komentar da je malo i kasno, budući da su naše pregovaračke pozicije kod trgovaca u bitnome narušene. Sve dobro što ovaj zakon donosi je to da će praktički sve ono što je bilo nepošteno do sada trgovci iskoristiti i pretvoriti u pošteno. Novim zakonom o zabrani nepoštene trgovačke prakse nameće se rješavanje niza problema. Jedan od glavnih svakako je onaj o uvjetima i rokovima plaćanja isporučenog poljoprivrednog ili prehrambenog proizvoda, za kojeg se nebrojeno puta moglo čuti kako se na novac čeka i više od 60 dana, a nerijetko se novac i nije dočekao kada je riječ primjerice o proizvođačima voća i povrća. Ministarstvo poljoprivrede zakonom to želi ukinuti. Ovaj zakon se prvenstveno odnosi na otkupljivače i prerađivače. Znači sve one koji zajedno sa povezanim društvima imaju godišnji prihod iznad 50 milijuna kuna i na sve one trgovce koji zajedno s povezanim društvima imaju godišnji prihod iznad 100 milijuna kuna. To je preko 90% sektora trgovine poljoprivrednim prehrambenim proizvodima. Hrvatska udruga poslodavaca ne podržava ovakav zakon koji bi se u potpunosti trebao provoditi od 1. travnja. Iz razloga što isti nije ujednačen i unificiran, postoje različita tumačenja određenih odredbi zakona koja u potpunosti blokiraju normalno poslovanje između trgovaca i dobavljača. Konkretno radi se najčešće o bitnim elementima ugovora kao što je ugovaranje rabata, kao što je akcija određenih proizvoda, širina asortimana i sl. Iz tog razloga Hrvatska udruga poslodavaca moli za odgodu ovoga zakona. Iz HUP-a dodaju kako još uvijek ne znaju da postoje ugovori koji su potpisani po novim odredbama zakona, čiji proces prilagodbe na nova zakonska rješenja traje do kraja ovoga mjeseca. Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja pratit će situaciju. 2008. u Europi prepoznate jača snaga trgovačkih lanaca u odnosu na dobavljača i da trgovački lanci u stvari diktiraju uvjete njihove poslovne koji nisu bili fair. Recimo, morali su plaćati velike naknade za svašta, za rođendane trgovačkih lanaca, za proširivanje mreže, za skladištenje. Ovim zakonom, dakle, želimo ispraviti sve one devijacije na tržištu koje se javljaju i na taj način očekujemo svakako pozitivan učinak na naše proizvođače, odnosno očekujemo da će naši proizvođači temeljem ovoga zakona imati povoljniji položaj na tržištu. Ako nosi kao u Rijeci i Puli i završna radionica u Varaždinu. I očekujemo, znači, da ćemo do polovice ovog mjeseca odraditi sve radionice, znači već možemo reći da smo imali preko sa ovom radionicom preko 400 sudionika. Provedbom ovoga zakona Republika Hrvatska bit će
treća u nizu od 20 zemalja Europske unije koja je odlučila riješiti problem nepoštenih trgovačkih praksi. To u konačnici znači da trgovački lanci više ne bi trebali diktirati poslovanja svojih poslovnih partnera, na što bi osobito dobro trebalo reagirati poslovanje njihovih dobavljača, malih proizvođača. Hibridi koje želite imati kada sunce intenzivno sja. Klima Control 3. KVS hibridi tolerantni na sušu i visoke temperature. Gledatelji, ostanite i dalje s nama. Imamo gosta u studiju, Mato Brlošić, u ovom slučaju kao predstavnik malih proizvođača i poljoprivrednika dobavljača Agrokora. U studiju Zlatne doline komentirat će izbor nove izvanredne uprave Agrokora. Evo, gospodine Brlošić, protekli tjedan, možda i čak dva zadnja, dosta burna. Imali smo ostavku gospodina Ramljaka. Postoji sada nova izvanredna uprava Agrokora. U svemu je to zanimljivo i vama, odnosno malim proizvođačima i poljoprivrednicima koji dobavljaju Agrokoru. Želimo čuti nakon svega sada kada se smirilo vaša razmišljanja, vaša očekivanja i dobro nam došli u studiju. Hvala na pozivu. Evo, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Da, proteklih 14 dana je doista bilo burno i što se tiče Agrokora u Zagrebu. Otprilike se moglo očekivati da će gospodin Ramljak, pošto više nije imao političku podršku, najvjerojatnije učiniti onaj korak koji je učinio. Evo, gotovo 10 mjeseci smo zajedno radili i smatram, evo, i kao većina privremenog vijeća, da je gospodin Ramljak dobro odrađivao svoj posao. I ono što smo shvatili, a evo i kroz, kao predstavnik malih dobavljača, dakle, imali smo partnera za razgovor što se tiče dobavljača, što se tiče i isplate tih sredstava malim dobavljačima. Mislim da smo to dosta dobro odradili. Tako da je doista gospodin Ramljak cijelo svoje vrijeme zastupao upravo dobavljače, što je izuzetno bitno i važno u jednom tom procesu restrukturiranja. A evo, vidjet ćemo što će novi povjerenik donijeti. Sigurno ovdje moram naglasiti da smo ipak uspjeli da malim dobavljačima isplatiti gotovo sva sredstva. Ono sve što je bilo evidentirano, dakle, oni su svi dobili novce koji su radili direktno sa Agrokorom ili njihovim tvrtkama, da li je to bila PIK Vinkovci, Belje, PIK Vrbovec. Dakle, to je sve plaćeno. Dakle, mali su pali u onu grupu gdje im je ukupni prihod bio do 5,2 milijuna kuna, jer smo to smatrali da ćemo s time doista obuhvatiti sva obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Jedan mali dio, dakle, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva koje su imali pravne nekakve sukobe sa tim tvrtkama, dakle, koji se očito nisu slagali sa obračunom ili načinom plaćanja, koji su završili na sudu. Dakle, tim poljoprivrednicima nismo mogli pomoći jer nema pravomoćnih presuda. Da su bile pravomoćne presude, tada bi oni to dobili. I ostalo je još obiteljska gospodarstva koja su bili preko organizatora proizvodnje dobavljači u Agrokor. Dakle, tu nismo mogli direktno pomoći. Ali prva tranša, već mjesec dana nakon donošenja zakona, organizatori su dobili dobar dio financijskih sredstava. Nažalost, neki organizatori nisu proslijedili ta sredstva svojim dobavljačima. Pa evo, mogu reći da kao predstavnik malih dobavljača, ono što je bilo u zadnjih 10 mjeseci, mogu biti zadovoljena. Ja se nadam i svi oni poljoprivrednici koji su se bojali za svoje novce da su ih dobili, da su oni isto zadovoljni. Ostaje inače takav dojam u javnosti da u toj cijeloj priči mali su prošli najbolje. Pa evo, na neki način i vi ste to sad rekli.
Pa sigurno da, kad se uzme ovi veći koji su dobili, ide sada nagodba, onaj najteži dio posla, gdje se ne može točno predvidjeti kolika će biti otpisi. Ono su se kretali 20, 30, 40, 50%. Dakle, još uvijek se ne zna i zasigurno kada bi ti dobavljači morali od dio svojih sredstava i tako su teškoj financijskoj situaciji ne dobiti za onaj svoj predanu robu ništa novaca, bilo bi doista velik broj poljoprivrednika bi bilo u problemima. Prošli smo to prije nekoliko godina u Đakovštini i jako dobro znamo što to znači. Kako je sada trenutačno stanje? Što se događalo u tih prošlih 10 mjeseci? Odnosno, mi smo sad pričali o onome kako su se naplatili za proteklo razdoblje. Što se dalje dogodilo s malim proizvođačima? Imaju li oni i dalje tržište preko Agrokora, žele li oni raditi s Agrokorom i kako to sve funkcionira? Pa, zasigurno je bilo upita dosta da li da nastavimo dalje raditi, koje su nam sigurnosti. Evo, u razgovoru i sa puno odrađenih radnih sastanaka sa povjerenikom i njegovim stručnim timom. Dakle, već na prvom radnom sastanku je povjerenik rekao da od danas, kako je došao na čelo, ne može se više dogoditi da se nešto ne plati u zakonskom roku. Ako je to 15 dana, ako je to 30 dana, 30. dan roba mora biti plaćena. Tako da u tom samom početku neko koji je možda i predao robu 11. je dobio prije novce nek za ono što je predao prije 6 mjeseci. Ali sigurno da po mojoj informaciji koju ja imam i koliko sam komunicirao sa poljoprivrednicima, velik broj njih, izuzetno velik broj, je i dalje ostao vjeran tim tvrtkama. Pa evo, što se tiče vašeg područja sa PIK Vinkovci, također dobra je suradnja i tu i nije bilo možda nekakvih velikih problema. Razgovarajući sa upraviteljem, uglavnom su to gotovo bila sva podmirena sredstva. Mogu reći danas da je dobar dio poljoprivrednika ostao i dalje zajedno raditi sa tvrtkama Agrokora, da se i dalje ugovara poljoprivredna proizvodnja, da se i dalje što se tiče tova, rade se uslužni tovovi i na neki način ostali su vjerni toj tvrtki. Sve ono nakon 10. dakle što se proizvodilo, što se predavalo, sve je plaćeno u zakonskom roku i mislim da su svi dobili u onom vremenu kojeg su trebali novce na svoje račune. Ako je možda i negdje malo nije bilo na vrijeme, ali mislim da su sva potraživanja naplaćena i da je ona do sada relativno dobro stoji i vidimo po zadnjim izvješćima što se tiče poljoprivrede. Oni su ostvarili dobit, sve kompanije su ostvarile dobit, dakle bolje stoje nego neke druge kompanije u Agrokoru. Kakva su sad vaše daljne očekivanja od nove izvanredne uprave? Negdje ste izjavili kako bi po vama bilo dobro oformiti stalno vjerovničko vijeće s više članova. I još jedno pitanje, može li se sve okončati kada je riječ o nagodbi do 10. srpnja? Dakle, sam zakon je predvidio privremeno određeni vremenski period, privremeno vjerovničko vijeće i osobno sam očekivao da će to trajati nekoliko mjeseci, da se to neće odvući gotovo 10 i više mjeseci i da će se formirati po zakonu stalno vjerovničko vijeće. Po njemu je, čini mi se, predviđeno 9 članova bi trebalo biti u njemu. I sad i postavlja se pitanje, pošto su mali dobavljači naplaćeni, da li treba tu biti predstavnik ili ne. Najvjerojatnije moja misija će tu završiti u privremenom vjerovničkom vijeću. Dakle, ima ovih većih tvrtki, većih dobavljača, različitih profila i koji će sigurno trebati svoje predstavnike unutra kako bi se ta nagodba što bolje napravila. E sad, dolazi u onom nekakvom trenutku kada se to vrijeme polako bliži kraju, godina dana će brzo proći, nagodba je trebala biti napravita i sad ova smjena u upravljanju, ja vjerujem po nekakvoj mojoj procjeni, je gotovo 2 mjeseca zaustavila proces. Pitanje je da li će se uspjeti na vrijeme napraviti.
Osobno novog povjerenika ne znam, ne mogu o njemu puno reći, ali sigurno ako bude radio kako je radio gospodin Ramljak, dakle tu se mora jasno reći, on je ipak na neki način više držao stranu dobavljača. Po mojem i osobnom mišljenju, kompanija će opstati ako su dobavljači, ako dobavljači uspiju naplatiti svoja potraživanja. Sve u suprotnom, mislim da nitko neće dobro proći, niti banke, niti financijeri. E sad, ako je novi povjerenik će biti više na stranu banaka, to neće biti dobro zasigurno. A kad vidimo tko je dolazi u Zagreb i koje su banke bile na sastanku sa premijerom, bojim se, možda neće tako biti, ali ako ipak to malo, kad vidimo i pomoćnik od povjerenika je iz financijskog sektora, na neki način ipak malo sumnja da ne bi otišlo u onom smjeru, da bi se u nagodbi bolje prošli banke, dakle financijske institucije od dobavljača. Evo, ne zvučite baš optimistično, ali možda dobra vijest za dobavljače, ili vi ćete nam reći, iskoristit ćemo vašu nazočnost da i to pitamo za dobavljače, odnosno male proizvođače. Navodno bi trebao biti dobar zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi. Mi smo uvodno u ovu emisiju imali jedan prilog, bila je radionica u Osijeku. Da čujemo vaše mišljenje o tom zakonu. Na zakonu smo mi u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori dosta dugo radili. Napravili smo puno okruglih stolova o čemu se razgovaralo. Malo smo ipak možda mi više htjeli, na primjer, za ove osjetljive sektore u voću i povrću rok plaćanja 15 dana. Normalno i ugovori da moraju biti, ne smiju kompromitirati ni jednu stranu unutra. Predlagali smo da ipak taj zakon provodi carinske službe, jer znamo da u tom timu ima doista velik broj ljudi. I na neki način bi se puno brže moglo raditi. Agencija za tržno natjecanje trenutno nema velik broj ljudi, ali su zakon je postavi tako da ipak će na neki način, ja bih rekao, i malim poljoprivrednicima olakšati. Evo i što vidimo sad na predstavljanju tih zakona, da se upravo trgovci bune. Oni se najviše bune, njima najviše ne odgovara, njima su sada kratki rokovi, traže prolongaciju tih rokova, da bi se to, ne znam, do kojeg vremena još odgodilo. Ali isto s druge strane, i poljoprivrednici, mi smo ušli u Europsku uniju sa našom ili bez naše volje, dakle najmanje se pitalo poljoprivrednike. Hrpu tih zakona pravilnika smo dobili, morali smo ih provoditi, tko ih nije provodio, zna kako je prošao, ako mu je došla nekakva kontrola. Dakle, mislim, neopravdano da se toliko, dakle, ova grupa buni, da trebaju rokovi biti produženi. Sigurno da prilikom uvođenja zakona bit će jedno vrijeme i dan je jedan period da se svi na njega, da ga mogu prihvatiti. Evo, vidjet ćemo. Mi želimo da se zakon primjenjuje. Taj zakon, ona neće doslovce zaštititi poljoprivredno gospodarstvo, ali sigurno u nekim stvarima ćemo pomoći i što se tiče plaćanja i što se tiče naplate i nekakve sigurnosti dalje. I ne bi se smjelo više dogoditi da jedan proizvođač povrća preda svoju robu ili jabuka i onda nakon 6 mjeseci da mu taj njegov otkupljivač kaže pa roba se pokvarila, ona nije za trženje i tako dalje. Dakle, u ugovoru jasno ono, ako je taj dan sve predano, to će se morati platiti bez obzira da li je on to uspio prodati ili nije uspio prodati. I sigurno što je ono najvažnije i najbitnije, dakle, ako neko je zakinut u tom lancu, neće to ići više na sud, nego to ide na Agenciju za tržno natjecanje koja ima pravo odmah dati kaznu. Mislim da su kazne do 5 milijuna kuna i upravo mislim da to najviše trgovce boli. Ja se nadam da će ipak jedan pozitivan pomak biti prilikom donošenja ovog zakona, ali ono što nas veseli, što nismo uspjeli u ovaj zakon ugraditi, u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori mi dakle radimo i određene prijedloge zakona, jer Europa je shvatila da ima dosta nelogičnosti i nezaštićenih poljoprivrednika u tom trženju. Donese se jedan zakon na nivou Europske unije i vjerujemo ono što nismo uspjeli pokrpati sa našim zakonom, da će biti pokrpano sa europskim zakonom, pa bi trebalo na neki način našim i između ostalog i našim poljoprivrednim proizvođačima u toj šumi
tih propisa trgovanja ipak biti lakše. Evo, hoće li im biti lakše, to nam ostaje vidjeti, a možemo samo za kraj ovog razgovora kao neki zaključak ocijeniti aktualni trenutak u hrvatskoj poljoprivredi u odnosu na sve, evo, i niz novih zakona i onih koji su u najavi i vremenske prilike pa i neprilike. Vi ćete nam reći kako će se odraziti ovaj iznimno blaga zima pa hladan iznimno kraj na poljoprivrednu proizvodnju. Zatim, evo, krenule su isplate potpora, priprema se proljetna sjetva, pa da malo to sažmemo za zaključak razgovora. Poljoprivreda je, dakle, jedan doista široki prostor djelovanja. Kada pitamo poljoprivrednike jesu li zadovoljni, nisu, ovisi sa kojeg pogleda to gledamo. Kada vidimo da i dalje imamo određeni broj blokiranih poljoprivrednika koji ne mogu platiti, imamo, nažalost, manja gospodarstva se gase, ti mladi poljoprivrednici koji su sutra trebali biti nositelji proizvodnje, kojih zasigurno za 10-15 godina ćemo imati manjak, nećemo ih imati, oni danas odlaze u Europu, sa tog pogleda sigurno da u poljoprivredi nešto nije dobro. Donosi se doista jako puno zakona, šuma zakona, svi u Zagrebu tvrde da će nešto nama biti bolje. Evo, iz nekih zakona mi ipak tvrdimo da možda baš i neće biti tako. Dakle, i zakon o zemljištu i puno tih drugih zakona. S druge strane, što se tiče potpora, možemo reći, evo, ono što smo uvijek nekad tražili, čak i prosvjedovali na cestama negdje 3., 4. mjesec, nismo ih dobili. Možemo reći da smo poprilično zadovoljni, avans ide u 11. mjesecu, evo vidimo sad sa 2. mjesecom su isplaćena osnovna plaćanja 95%. E sad treba, idu sad proizvodno vezana plaćanja, ekološka proizvodnja. Dakle, potica i oni hektari, možemo biti zadovoljni, kraj 2. mjeseca isplaćeno. Ono što smo tražili da s tim novcima možemo investirati, kreniti ranije u nabavku repromaterijala. Što se tiče ostalo vremenskih uvjeta na koje ne možemo niti mi, niti niko utjecati, blaga jesen, dobra sjetva, malo smo kukali za niskim temperaturama, evo dobili smo i izuzetno niske temperature koje nisu dugo trajale, polja su bijela, evo vidimo da su traktori krenili, prihranjuje se pšenica i jesenski usjevi, što smatram da je idealno vrijeme to sada napraviti što prije, dok se snijeg ne povuče, da ne nosimo blato, da ne pravimo probleme našim cestama, da naši poljoprivrednici, i tu imamo problema, ako iznesu blato na cestu pa će biti kažnjeni. Dakle, evo, to treba iskoristiti. Nadam se da ove niske temperature nisu naštetile u voćarstvu, u ratarstvu sigurno ne, čak izuzetno su dobro došle. Što se tiče padalina, do sada je akumulacija vode koja je pala, oborina je doista dobra. I evo, za očekivati je da 3. mjesec, da dočekamo da se snijeg otopi, da temperature krenu. Ono što je sigurno, repa će malo kasniti sa sjetvom, ali priroda se uvijek pobrine da to sve napravi. Samo je na nama da ju osluškujemo, vidimo i da mi i da odlučimo u kojem trenutku je najbolje nešto napraviti. Evo, mi ćemo se pobrinuti da vas osluškujemo i da pratimo sve što radite, što se događa u hrvatskoj poljoprivredi. A za ovaj razgovor hvala i hvala što ste došli. Hvala i vama na pozivu. Živimo dio su promjenjivog svijeta. Ponekad nas može iznenaditi s previše kiše ili nam pružiti previše sunca. Zato pozorno pratimo sve što utječe na rast i razvoj kukuruza, kako bi urod uvijek bio najbolji. Svi hibridi BC instituta razvijeni su na našem tlu i u našim klimatskim uvjetima, kako bi vam osigurali prednost od sjetve do berbe. Uz BC institut vi ste u prednosti. Treći međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede Viro Expo okupio je proteklog vikenda u Virovitici više od 700 izlagača iz rekordnih 29 zemalja. Bila je to prilika poljoprivrednicima da izlože svoje proizvode, ali i da doznaju brojne novosti kako na samome sajmu, tako i na brojnim stručnim predavanjima na temu poljoprivrede i gospodarstva.
Prvi sajam u godini na kojemu poljoprivrednici mogu izložiti svoje proizvode, ali i vidjeti neke od novosti u poljoprivrednoj proizvodnji, ove godine okupio više od 700 izlagača. Na Međunarodnom sajmu gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede Viroexpo svoje proizvode ponudio i Samson Antabaka iz Otoka. Tradicionalni suhomesni kulen, onda kobasica, slanina, špek, kako li se već zove, i tako ostali čvarci, to se još traži. Nije više kao nekad, ali dobro je. Dobro je, znači uspijete prodati, kako je ovdje na sajmu? Pa dobro, više dođem malo da se provedem, malo promijeniti zrak i da me ljudi vide. Mnogi su probali ove delicije od autohtone crne slavonske svinje fajferice. Kulen je već gotovo suh, nije mu smetala ni izrazito topla zima. Ova godina je malo bila za kulen, malo se moralo paziti. Nije problem toplina, nego vlaga. Kulen može biti u toplom ako nisu ljudi znali, ali ne valja kad je velika vlaga. Na ovogodišnjem Viroexpu predstavilo se 29 zemalja, a partner je na sajmu bila Albanija. Županija partner ove godine bila Sisačko-moslavačka županija, čiji su poljoprivredni proizvođači iskoristili priliku za promociju svojih proizvoda. Mi smo okupili 100 raznoraznih poljoprivrednika s područja Sisačko-moslavačke županije i trenutno imamo svoje 4 poslovnice u Sisačko-moslavačkoj županiji, gdje imamo gotovo 1000 proizvoda sa područja Sisačko-moslavačke županije. Znači imamo od sokova, od čokolada domaćih, medova, ajvara, aronija, rakija, bokon paketa originalnih, znači sve autohtoni domaći proizvodi iz Sisačko-moslavačke županije. Okitila se Sisačko-moslavačka županija i titulom najuređenijeg štanda na Viroexpu, a do sadašnja su im izlaganja na ovome sajmu donijela ističu niz pozitivnih pomaka u radu. Izuzetno velike suradnje i doprinijelo je to da smo ove godine dodijeli nagrada za socijalni projekt godine, osvojili 5. mjesto, znači u izboru u cijeloj Europi, zato što su nam pomogli i susjedi Slovenci, i Austrijanci, i Njemci, znači probili smo se na cjelokupno tržište u Europi. I dok su neki izlagači u Viroviticu samo došli pokazati svoje proizvode, a prodaju će ostvariti naknadno, većina je tržila u 3 sajamska dana. Na otvorenom i zatvorenom sajamskom prostoru našlo se za svakoga ponešto. Dosta ljudi prođe, to je najbitnije. Znači, posjetilaca nešto se dogovori, nekog posla, nešto se radi ovako na direktnom sajmu i to je to. Uspijete, znači, prodati. Da, da. Najzastupljeniji proizvodi i ove su godine bili med i vino, što i ne čudi jer su upravo to prepoznatljivosti Virovitičko-podravske županije. Iako sav med koji proizvede i otkupi od domaćih proizvođača meda uspije prodati, a dio i izvesti, najveći hrvatski pčelar Slavko Šuraka muku muči s uvoznim mednim pripravcima. Loš uvozni med uništava, kaže, domaću proizvodnju. Med se uvozi iz Kine, sad u zadnje vrijeme se uvozi iz Ukrajine. Taj med ukrajinski naročito mislim da je ozračen, da nije, a Kina nam vjerovatno svašta prodaje zbog toga što od njih može se nabaviti med po 17 kuna, 14 kuna, iz Ukrajine po 9 kuna, a mi kad izvozimo naš med u Bremen na burzu meda, onda ostvarujemo negdje od 30 do 35 kuna za kilogram meda. Problema s tržištem nema ovaj proizvođač vune. Među rijetkima je u Hrvatskoj koji prirodni materijal obrađuju i pretvaraju ga u sirovinu za odjevne i ostale predmete za svakodnevnu upotrebu. Biološki proizvod, ekološki, znači prerada je čista, znači nema korištenja reagensa nikakve, znači prirodni materijal, stari materijal, znači koristi se za filcanje, znači vuna ova recimo koja je direktno taj za filc, dok ovo recimo za pletenje, znači za kape, šalovi i tako, rukavice, čarape. Materijal nabavljam, znači što se tiče ove fine vune, fina vunatura, znači virovitičke područje, područje Koprince, područje Bjelovara, tu fina vuna. Dok recimo grubi ovi materijali, to je znači Ličko-senjska županija, to je Primorsko-goranska, znači otoci, to je gruba, znači pramenka, od onud dolazi.
U tri sajamska dana poljoprivrednici su imali priliku sudjelovati na brojnim stručnim predavanjima i doznati više, među ostalim, o proizvodnji meda, sustavima za natapanje, izravnim potporama i programu ruralnog razvoja za 2018. godinu. O tome je i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić govorio na sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, koja je u isto vrijeme kada i sajam održana u Virovitici. Napomenuo bih da smo prošle godine raspisali preko 500 milijuna eura natječaja iz programa ruralnog razvoja, znači konkretno za razvoj i ulaganje u poljoprivrednu proizvodnju, tako će biti i ove godine. Razvoj poljoprivrede ministarstvo istaknuo je namjerava osigurati kroz zakonske propise. Mliječni paket koji se sastoji od tri pravilnika trebao bi, kazao je Tolušić, pomoći da se situacija u tom sektoru poljoprivrede popravi, a tome će nada se doprinijeti i povoljne kreditne linije koje ministarstvo priprema. Ono što mogu najaviti, nadam se od travnja, a to su financijski instrumenti, odnosno povoljni zajmovi i krediti i garancije za naše poljoprivrednike sa kamatnom stopom od 0,5 do 1,5%, s time da će kreditne linije za mikro i male kredite za stočarstvo, odnosno sektor mljekarstva, biti s kamatom od 0,1%. U Slavoniju je prošle godine, istaknuo je Tolušić, kroz izravne potpore poljoprivrednicima stiglo 1.312.000.000 kuna. Slično bi trebalo biti i u 2018. Poticaj isplaćujemo kao nikad do sad, praktički u dan kad smo obećali poljoprivrednicima, avans do kraja 11. mjeseca. Prvi dio isplate do kraja drugog, upravo se ovaj tjedan još isplaćuju zadnje potpore, preko 1.000.000.000 kuna samo u veljači. I ostatak poravnanje i oni koji su bili u kontrolama u svibnju, i znači na godišnjoj razini cca 3 milijarde kuna. Da hrvatska poljoprivreda ima itekako velik potencijal, jasno je svima. Dokazuju to i izlagači na Viro Expo, sajmu koji već 23 godine u Virovitici predstavlja najkvalitetnije domaće proizvode. Jednom danu do kredita, do 10 godina, do 800 tisuća kuna uz odgodu plaćanja i kamatu 5,99%. 0800 666 777. Vaša kreditna unija, jamstvo. Dragi poljoprivrednici, cijenjeni gledatelji, hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Doviđenja.